Uspješan start, sada ćemo vidjeti, Zrnić je ovdje dobro krenuo kao i Šumak. Šumak čini se pojačava, Zrnić pada, ali Zrnić će nastaviti, dajte jedan pljesak za Zrnića. Nastavio, a Šumak 14.45, to je njegov najbolj rezultat, makar je imao i on nekih tehničkih grešaka, ali čestitke Zrniću, sjajno je startao.